obljetnicu pada Ernestinova obilježili su članovi humanitarne udruge Rijeka ljubavi i mladi HDSSB-a. Oni su Ernestinovačkoj sedmeročlanoj obitelji Mađar darovali igračke, odjeću i hranu. U ovoj obitelji petoro je male djece starosti od 3 do 9 godina, a kako je zaposlen tek jedan od roditelja, unatoč velikom trudu, nije im lako. Ide nekako, ali jedva. Jedva. Malo njima, malo okolo, dok se plate sve režije, ovo, ono, jel? Ostane nešto za njih, jel? Mora biti. Jer prvo njima, onda što ostane, možemo na ostale strane dijeliti. Donijeli smo dosta hrane, odjeće, obuće, igračaka i hvala Bogu jedan bicikl. Mi preferiramo veće obitelji sa većim brojem male djece da im pomognemo, jer danas je svima jako teško, svi teško žive, a možete si zamisliti kako je teško obiteljima sa većim brojem djece.